Nautička godina nalazi se na vrhuncu. U prilog tome ide i broj izdanih vinjeta na sjevernom Jadranu i Lučkoj kapetaniji Pula, koje čine 60% ukupno izdanih u Hrvatskoj. I možemo sa zadovoljstvom istaknuti da na današnji dan imamo gotovo 2% povećanje vinjeta, izdanih vinjeta u odnosu na isto razdoblje lani, što dakako veseli. I kada je malo povećanje, onda je to ipak realno. Ako je povećanje neko veliko, skokovito, onda nešto nije sa prošlom godinom u redu. A da je sve u redu, svjedoči broj nautičara kojih ima, no ne i na području Kvarnerskog zaljeva. Ipak ruska obitelj bijeg od vrućina pronašla je nedaleko do Opatijskog kopna. Imamo apartman ovdje u Opatiji. Iskreno, Opatija i ne nudi previše za nas. Uspoređujući sa Dalmacijom, ima samo jednu uređenu plažu. I to onu u Ičićima. I nije dobra. Ovdje je jako dosadno. Treba i pod hitno nešto promijeniti kako bi bilo interesantnije. Cijelo ljeto ćemo biti ovdje. Putujemo s brodom jer u Opatiji nema previše zabave. Zabavu turisti nautičari s nešto dubljim džepom potraže u čarteru. Aleksandar jedno takvo plovilo priprema za morske radosti. Ovo je plovilo od jednog klijenta, Bibo Chartera, jednostavno ima problema s motorom pa je donio na redovni pregled servis. Ništa, uzeo sam brod i zašao na more testirati šta je sve s motorom i usput ste naišli vi u kontrolu i to je to. Charter, znači turista ima, iznajmljuje se, kako je po vama sezona? Pa ove godine puno bolja nego lani. Ne. U biti samo je stvar vremena, prošle godine je padala kiša većinu ljeta i nisu ljudi uzimali, ove godine su navalili na sve strane. Djelatnici Lučke kapetanije rade 365 dana na godinu od 0 do 24. Spremni na sve uvjete, plovidbu morem čine sigurnijom. Danas na ovom području baš i nije neka gužva, tako da smo imali par kontroli gdje je bilo sve uredno. Nismo primijetili nikakvih prekršaja, međutim i policija je bila na onoj strani na kojoj smo mi. A za podne idemo prema Lošinju. Tamo ćemo malo u onom njihovom akvatoriju gdje je puno više plovila raditi na sigurnosti prometa. Primorsko-goranska županija ima najviše luka nautičkog turizma, njih 30 s kapacitetom od 3400 vezova. Nakon najbrojnijih Hrvata, na stalnom vezu najviše Austrijanaca i Njemaca, dok u tranzitu prednjače Talijani.